Živjeli! Moje ime je Jurica Rujić, pomorac sa više od 20 godina iskustva te bivši profesor pomorske škole u Zadru. U ovom videu ću pokušati dati savjet onima koji žele upisati tečaj za voditelja brodice. U ovom videu ćemo govoriti o međunarodnim pravilima za izbjegavanje sudara na moru. Nećemo previše filozofirati, pokušat ću objasniti najjasnije, najkonciznije, tako da vi koji ste prvi put i nemate doticaja sa pomorskom školom možete razumjeti neke stvari. Što je najbitnije? Najbitnije je znati i poštivati pravila. Znati propise, koristiti radio stanicu, koristiti pomorsku kartu i pratiti meteorološka izvješća. Poštujte more. Izbjegavanje sudara na moru. To su međunarodna pravila koja su regulirana tako da su ista gdje se god nalazili u svijetu. Za lakše razumijevanje, ako vozite automobil, ista pravila vrijede na moru. Dakle, pravilo desne ruke. Pravila su kratka i jasna, te poznavanje istih je bitno za sigurnu plovidbu morem. Ako želite uživati na moru, biti opušteni sa obitelji i prijateljima, morate poznavati pravila jer vi odgovarate za njihovu sigurnost i sigurnost drugih sudionika na moru. Definicija broda. Što je to brod? Riječ brod označava sve vrste plovila sa i bez istisnine, uključujući i hidroavion, a hidroavion je na primjer kanader. Kanader se smatra plovilom ako je naravno na moru. Neke vrste brodova s kojima ćete se susresti kad budete plovili po zadarskom akvatoriju ili uglavnom po Jadranu. Brod na mehanički pogon, sama riječ govori, to je brod koji je pogonjen motorom. Onda imate jedrenjake koji su naravno pogonjeni na vjetar, a ako imaju motor i koriste ga, onda su opet brod na mehanički pogon. Imate ribarice koje rade razne poslove i na primjer najčešće ćemo vidjeti trajekte. Malo o manevriranju. Brodovi koji plove u nekim slučajevima se ne mogu maknuti sa svoga kursa. Zašto? Zbog naravi posla koje rade. Koji su to brodovi na primjer? Pa recimo ribarica koja koča, znači poteže mrežu i ne može se maknuti sa kursa. Dakle, mi nju moramo izbjegavati. Ona drži svoj kurs jer joj je takva narav posla. Postoje još neki brodovi, to su brodovi za specijalne namjene koji se ne mogu maknuti sa kursa dok obavljaju svoj posao. To su na primjer cjevopolagači ili brodovi koji polažu kabele. Brod ograničen svojim gazom. A što je to gaz? Pa to je dubina do koje je brod uronjen. A zašto se brod ne može maknuti jer je ograničen svojim gazom? Pa zato što mu je gaz prevelik, odnosno predubok, te je mala udaljenost od dna do njegove kobilice. Pa on mora zadržavati striktni kurs. Brod kad plovi, to znači da nije usidren, da nije nasukan i nije privezan. Jako jednostavno. Kad plovite morem, dobra vidljivost se smatra kad vidite drugi brod golim okom. Ograničena vidljivost je smanjena vidljivost zbog vremenskih uvjeta. Koji su to vremenski uvjeti? Pa magla, sumaglica, kiša, oluja itd. Kurs broda. Što je to kurs broda? Pa to je smjer kretanja broda u odnosu na nulti meridijan. Odnosno, ako vidite kompas na brodu, smjer kretanja u odnosu na nulu na kompasu. Dakle, kurs broda može biti od 0 do 360 stupnjeva. Što je to pozicija broda? Pa to je nešto slično kao lokacija na mobitelu. Dakle, sjecište koordinata geografske širine i geografske dužine. Kako to dobijemo? Pa recimo, na primjer, pomoću GPS-a, skraćenica za Global Positioning System, on nam daje geografsku širinu koja se označava sa phi
i geografsku dužinu koja se označava sa lambda. A kako radi taj GPS? Pa dakle, vaš GPS transmiter šalje signal prema satelitu, satelit primi signal, šalje ga nazad i odnosno dobije se rezultat na osnovu tog vremena koliko je potrebno da se signal vrati do vašeg prijemnika. Malo štreberski. Brodska navigacijska svjetla. Čemu ona služe? Po noći pomoću njih vizualno komuniciramo. Dakle, mi sa tim svjetlima komuniciramo s drugim brodovima i govorimo tom drugom brodu ili on nama što mi radimo, kako on plovi, što koristi i tako dalje. Što ta svjetla znače? Smjer gdje brod plovi, drugo, dužina broda, treće, vrsta posla kojom se bavi i četvrto, nasukan ili usidren. Osnovna svjetla. Na moru vrijedi pravilo desne ruke kao na cesti. Brod kada plovi ima desno zeleno svjetlo, lijevo crveno, bijelo proveno, bijelo jarbolno i bijelo krmeno svjetlo. To je osnova svjetala na brodu. Količina i vrsta upaljenih svjetala zavisi o veličine broda. Na primjer, brod kraći od 7 metara, čija brzina ne prelazi 7 čvorova, smije isticati bijelo svjetlo vidljivo na 360 stupnjeva, te ako je moguće imati upaljena i bočna svjetla, dakle zeleno i crveno. Svjetla na brodu kraćem od 12 metara mogu biti postavljena također u kombiniranoj svjetiljci. Brod duži od 50 metara, jarbolno svjetlo na prednjem dijelu broda, ako je kraći onda to nije potrebno, svjetlo na glavnom jarbolu i bočna svjetla te krmeno svjetlo. Sva ta svjetla na brodu imaju svoj kut vidljivosti te se tako i vide naravno. Ako vidite po noći brod koji dolazi u susret i vidite njegovo desno svjetlo koje je boje? Zeleno, to znači da je na vama pravo prolaza. On vama vidi crveno svjetlo i treba vas izbjegavati. Dakle, isto kao u prometu na cesti, kad vidite crveno nešto, izbjegavajte. Kad vidite zeleno nešto, možete proći. Dakle, ako brod vama dolazi sa lijeve strane, on vidi vaše crveno svjetlo i on vas izbjegava. Po krmi naravno. Ako vam brod dolazi sa desne strane, vi vidite njegovo crveno svjetlo, ono zadržava kurs, a vi njega izbjegavate po krmi. Sve druge brodove, na primjer trajekte koji imaju svoju liniju, isto pokušajte izbjegavati. Jedrenjake na jedra isto pokušavajte izbjegavati. Ribare koji vuču mrežu pokušavajte izbjegavati. Brodovi za specijalne namjene također izbjegavajte. Brod koji ne može manevrirati uz navigacijska svjetla ima upaljena 2 crvena jarbolna svjetla vidljiva u luku obzorja 360 stupnjeva. Brod koji se ne kreće i ne može manevrirati ima upaljena 2 crvena jarbolna svjetla jedno iznad drugoga vidljiva 360 stupnjeva. Eto, jeste skužili malo poveznicu. Dakle, ima upaljena 2 crvena svjetla i ne kreće se. Nema navigaciju. A kreće se i ne može manevrirati, ima navigaciju. Dakle, to je komunikacija sa svjetlima. Postoje osnovna, a sve se ostalo nadograđuje. Usidreni brod mora imati istaknuto svjetlo koje se vidi 360 stupnjeva, bijele boje naravno, ako je veće od 100 metara, još mora imati upaljenu palubnu rasvjetu. Evo, ja bih završio što se tiče ovog dijela pravila o izbjegavanju sudara. Nisam htio filozofirati previše, jer nije ni poanta puno filozofije. Ako se puno filozofira i zaboravi se, tako da zapamtite da su svjetla komunikacija između brodova. Postoje bazna svjetla, jarbolno, lijevo, desno, proveno, krmeno. Znači, to su bazna svjetla. Kad su ta svjetla upaljena, to znači da brod naviga. Sada na to sve
dolaze druga svjetla koja označavaju određenu vrstu posla ili situaciju. U sljedećem videu ću pričati malo o kartama, malo o komunikaciji i s time bi završio otprilike ovaj serijal. To je to od mene za danas. Živjeli!